Nešto razmišljam o zločinu i kazni. Naravno, nije to književno djelo. Ovo je nešto mnogo opasnije, lošije. Zločin. Evo, pogledajte. Gdje je veći zločin? A kazna? To će tek da dođe. Srebrenica 95. godine. Pogledajte. Preko 8000 ljudi. Gledajte. U svom narativu ponekad imam običaj kazati moje dobri komšije, moj dobri komšo. Pa da li je moguće sada kazati dobri komšo koji ubije preko 8000 ljudi na jednom mjestu? Mala mjesta, Srebrenica, okolina Srebrenice, Bratunac, Vlasinca, Milići. I još okolna sela. Nekih 10.000 ljudi, čovječe. I to dobri komšo. Ne može to biti dobri komšo. Naravno da izuzetaka postoji. Izuzeti su tu prisutni od naših komšija. I može se kazati da su dobri. Ja sam lično svjedok da su dobri. Moja porodica, da ima fini i dobri komšija, kršćana. Ali ovo što je se uradilo, ovo što je se učinilo, na sramot. Goloruki narod. Evo recimo samo iz moje porodice. Čovjeka svezalo žicom, s leđa ga strijeljalo u potiljak. Što se nije borilo s čovjekom. Što nisu dozvolili da se bori? Ne. Nego kukavički sleđa. A tamo gdje je bila prava borba, sa 303. sa 517. u Bihaću, u Zenici 303. pa sa 7. muslimanskom, pa u Travniku, pa na Vlašiću, pa na Vozućoj, Zavidovići. Mnoga strateška, mnoga ratišta, mnoge borbe, što tamo nije pokazana snaga i hrabrost. Nego među nejakim, među zarobljenicima, ubiti oko 10.000 ljudi. Kukavičluk. Što se nije pokazala hrabrost tamo gdje su bili vojnici. Tamo gdje su bili muškarci, gdje je bila hrabrost, što se tamo nije pokazalo. Ne, nego samo među zarobljenicima, među ženama, među djecom. Tamo gdje su zločinački Holanđani zadržali muškarce, a prije svega ženu i djecu. Zadržali enklava, da niko neće ih ometati, da im niko neće ništa učiniti. A onda dođu četnici i pobiju i sve. Nisu to naše komže, to su četnici, to su ubice, zločinci. Književno djelo, zločin i kazna, jel? Zločin smo vidjeli, a kazna će doći. Doći i na ovom svijetu, samo ako se ukaže još jedna prilika. Nikakva to nije prijetnja, nego je samo prilika koju ako Allah Đelešanu ukaže Bosancima, Bošnjacima, koji su svjesni svoje vjere Islama, koji su svjesni svoje domovine Bosne i Hercegovine, a prije svega Islama, koji neće ovako nešto dozvoliti, nego će prsa u prsa pokazati kukavicama, zločincima, kako se bori.
a ovako nešto uraditi s leđa zarobljenicima. Sramota. Što nisu pokazali na ovim ratištima i borbama gdje sam, na koje sam ukazao malo prije. Što nisu sa odredom El Mujahid pokazali. Nego kukavice bježe kad čuju tekvir. Za nekoliko minuta vozuća završena. Boje se tekvira. Ali ne. Doći u Srebrenicu, doći. Ubit nejaki narod, ubit žene, ubit djecu, protjerat. Užas. Užas. Pogledajte koliko je to ljudi. Koliko je to ljudi ukopano. Koliko je to skeleta. Evo čovjek iz moje porodice tri puta ukopavan. Znači nema kabora, nema nikoga u kaboru. To su davno kosti ispremetane na sekundarne, na tercijalne grobnice. Užas. Slijeđa. Sramota. Pogledajte, to nema kraja dole. To nema kraja. Sramota. Ovakve komšije imati, sramota. Evo za one koji nikad nisu vidjeli potočare u Srebrenici. Pogledajte. I tu je sad samo jedno mezarje. Evo sad smo bili na drugom mezarju gore u Srebrenici. Gdje su također pobijeni ljudi, pobijene žene. Od 92. i 93. Gledajte to, to nema kraja. Plus dole iza drveća još označene parcele. Muk i tišina su u Srebrenici. Nigde nikog. Muk u gradu. Tišina. U potočarima. Doći će kazna i na ovom svijetu. A posebno za zločince. Na budućem svijetu. Teško im se ako se ne pokaju. Ali gospodar žestoki i veličanstveni će ovo sve riješiti ako Bog da jednog dana. Kada dođe kijametski dan. Kada dođe sudnji dan pa se bude račun sviđao svima. Pogledajte tu. Pogledajte tu. To nema kraja. Ne zna čovjek da li desno ili lijevo da pokaže, znači nema kraja. Užas. Užas. Jednog dana će to sve biti poravnani računi. Ako ne uspiju na ovom, onda će na budućem svijetu sigurno.